Tematska knjižica broj 56 sa naslovom Kristova crkva drugi dio i pod naslovom Ti si Petar stijena. Pitanje na kome ili na čemu Isus Krist temelji svoju crkvu. Te pitanje protiv koga ili čega paklena vrata neće nadvladat. I nadalje, kome su ili čemu dane ključevi kraljevstva nebeskog, te vlast ili moć da svezuje ili odvezuje na zemlji i na nebesima, je od iznimne praktične važnosti za svakog vjernika, kršćanina. Samo jednom tijekom svoje službe, kako stoji zapisano u evanđeljima, Isus je iskoristio izraz moja crkva. I to u evanđelju po Mateju 16. poglavlje 18. stih. Mi ćemo sad pročitati u cjelinu od 13. do 19. stiha da bolje sagledamo tu situaciju i pronađemo odgovor na to važno pitanje. Kad dođe Isus u okolinu Cezareje Filipove, upita učenike, za koga drže ljude sina čovječega? Oni odgovoriše, jedni za Ivana Krstitelja, drugi za Iliju, drugi opet za Jeremiju ili za kojega od proroka. A on ih upita, a vi za koga me vi držite? Šimon Petar odgovori, ti si Krist, sin Boga živoga. Tad mu reče Isus, blago tebi Šimone, Jonin sine, jer te tijelo i krv nisu to objavili, nego moj otac koji je na nebesima. I ja tebi kažem, ti si Petar, na toj stijene sagradit ću svoju crkvu i paklena vrata neće je nadvladat. Tebi ću dat ključeve nebeskog kraljestva. Što god svežeš na zemlji, bit će svezano i na nebesima. I što god razriješiš na zemlji, bit će razriješeno i na nebesima. Dakle, kako ja vidim, nije svejedno da li vjernik razumije da je temelj Kristove crkve bio Petar apostol, te da su Petru apostolu dani ključevi kraljevstva nebeskog, te da Petar apostol ima vlast svezivat i odvezivat na zemlji i na nebesima, te da posljedično tome, zbog te vlasti, nadmoći, vrata paklina nad njime neće nadvladat. Ili da je to možda bila vjera ili istina koja je Petru bila objavljena po očevom duhu, što i sam Isus naglašava. Jer on kaže, 17. stih, tebi Petre nisu to tijelo i krv objavile, znači nije to nešto tvoje, nego ti je to moj otac koji je na nebesima objavio. I to je bio razlog zašto on Petru izgovorio te važne riječi. To je važno za razlučiti. Ako mi to stavimo na Petra, to bi bilo krv i meso. A on nije dobio pohvalu zbog krvi i mesa, nego zbog onog to. A to nije bilo od njega, nego od Boga Oca po duhu. Da se Isus nije obraćao kad je govorio o tome da će na Petru izgraditi svoju crkvu, da se on nije obraćao Petru kao krvi i meso, nego onoj kvaliteti u njemu, jasno pokazuju i stihovi koji slijede, gdje je Isus u 21. do 23. stihu učenicima počeo govoriti o tome što će mu se dogoditi kad dođe u Jeruzalem, gdje će biti uhvaćen, mučen i ubijen, točno 21. stih. Petar ga odveo na stranu, 22. stih, i počeo ga odgovarati. I to riječima. Bože, sačuvaj Gospode, daleko neka bude to od tebe. A on se okrenu, Isus, i reče Petru. Znači, opet ista situacija. Isus govori Petru. Idi od mene, Sotona. Ti si mi na sablazan, ne držiš se onog što je Božje, nego što je ljudsko. Ako bi mi ove riječi razumjeli na isti način kao 18. stih, tu bi taj Petar stijena bio Sotona, a Krist ne može svoju crkvu izgraditi na Sotone.
No ako razumijemo da nije Petar ili krv i meso ono čemu se Isus obraća, nego ono što je tad djelovalo kroz Petra i izrazilo se u prvom slučaju istina vjere da je Krist sin Boga živoga, a u drugom slučaju pokušaj Sotone da ga odvrati od njegove misije, mi ćemo shvatiti da Krist svoju crkvu može graditi na onome što je od njega u čovjeku, a to je istina vjere. Da on jest Krist, sin Boga živog. Nadalje, meni se čini dobro pitati samog Petra, koji je bio s Isusom ne samo ovdje, nego sve 3,5 godine, i s njime sigurno razgovarao dodatno o toj važnoj temi, jer je on isto to treba i druge podučavati, koji su trebali doći u Kristovu crkvu. Po jasnim uputama iz Mateja 28, 18 do 20, gdje je Isus poslao učenike da sve narode krste u ime Oca i Sina Duha Svjetoga, čineći ih njegovim učenicima i govoreći im da čine sve što je on njima zapovjedio. Prema tome, Petar je morao znati točno o čemu se radi, vezano za ovako važnu temu. 1. Petrova 2. poglavlje, stihovi 4 do 8. Znači, u ovim stihovima mi možemo vidjeti da Petar onima koje je naučavao u svojoj poslanici ukazuje da je Krist stijena na kojem se gradi crkva, to jest u kojega se oni ugrađuju duhovno kao Kristovo tijelo. Pazi. Pristupite k njemu, živome kamenu, koji su istina ljudi odbacili, ali ga je Bog izabrao i uresio čašću. I sami se kao živo kamenje ugrađujete u duhovni hran, za sveto svećenstvo, da prinosite duhovne žrtve koje su ugodne Bogu po Isusu Kristu. Zato stoji u pismu. Evo stavljam na Sionu ugaoni, izabrani i dragocjeni kamen. Tko vjeruje u njega, neće se posramiti. Jasno da je to Krist i da je vjera u njega ono što čini temelj crkve. Vama dakle, koji vjerujete, čast je. Onima koji ne vjeruju, on je kamen koji odbaciše graditelji, koji postade kamen ugaoni, kamen spoticanja i stijena sablazni. Na nje se spotiču, jer ne vjeruju riječima na što su određeni. Dakle, jasno iz ovih riječi samog Petra, koji je bio s Isusom i slušao dodatne poduke, koje nisu zapisane u evanđeljima, da bi mogao što jasnije podučiti one koji će tek doći, s obzirom na njihovo naučavanje, da ne on, nego Krist i vjera u njega je stijena ili temelj crkve koju Krist gradi u nama. Jer mi se duhom ugrađujemo u Kristovu crkvu, u jedno tijelo. Po 1. Korinčanima 12.13. 12. stih kaže, jer udova je mnogo, a tijelo jedno, tako je Krist. I da smo mi, svi mi po jednom duhu uronjeni u to tijelo. Znači, ovdje se radi o duhovnom zdanju. Ono ne može i nije moglo biti izgrađeno na čovjeku od krvi i mesa. Nego se radi o kvaliteti. Kvaliteti vjere, koja započinje gradnju crkve, Efežanima 3.17, i kvaliteti ljubavi, kako se crkva nadograđuje, stihovi 18 i 20. O toj važnoj temi, dakle, na svjetlu čiste istine, govori knjižica broj 56. Ja je smatram za izuzetno praktično važno za život svakog vjernika, kršćanina. I hvala ti Isuse na ovim objavama i na ovoj jasnoći. Amen.